predsjednica Republike Kolinde Grabar-Kitarović najoštrije odbacuje zlonamjerne tvrdnje da je na bilo koga ikada vršen pritisak, bilo izravno ili neizravno, da podnese ostavku. Za sve obitelji koje su tijekom godine na izmaku dobile prinovu, općina Ivankovo organizirala svečani blagdanski domjenak i dodjelu jednokratnih naknada. U Vukovaru božićna drvca i poklon bonove vrijedne 500 kuna za kupnju igračaka i darova dobile 24 obitelji s troje i više djece. Opća opasnost tradicionalno u predbožićno vrijeme u svojoj županji organizirala blagdanski spektakl. Poštovani gledatelji Dnevnika, dobra vam večer. Ured predsjednice Republike Kolinde Grabar-Kitarović najoštrije odbacuje zlonamjerne tvrdnje da je na bilo koga ikada vršen pritisak, bilo izravno ili neizravno, da podnese ostavku. Više u pregledu vijesti dana. U praksi je dovoljan samo jedan potpis za smjenu ili postavljanje dužnosnika u uredu, pa su tim više apsurdne i neistinite tvrdnje da je pritom bilo potrebno na neprimjeren način uključivati bilo koju treću stranu, navodi se u priopćenju ureda. Predsjednica Republike svoje suradnike bira u skladu s postavljenim ciljevima politike koju zastupa i uvjeri da će svoju zadaću obavljati profesionalno i časno za vrijeme i nakon prestanka vršenja dužnosti na koju su imenovani. Predsjednica isto tako očekuje od svih nadležnih službi da u potpunosti rade sukladno propisima, zakonima i smjernicama o njihovu radu te u skladu s profesionalnim standardima. Ističe se to u priopćenju ureda predsjednice, dok na tvrdnje predsjedničina bivšeg savjetnika Mate Radeljića da mu je prijetila SOA stižu reakcije i oporbe i vladajućih. Ustavni sud odbio je tužbu Blaža Curića koji se žalio da mu je odlukom o istražnom zatvoru u aferi SMS povrijeđen niz prava zajamčenih Ustavom. Ustavni sud utvrdio je da je rješenje Županijskog suda u Osijeku o određivanju istražnog zatvora Curiću doneseno u skladu sa zakonom i odgovarajuće obrazloženo. Saborski su zastupnici u ovoj godini bez plaća potrošili 8,7 milijuna kuna, što je za oko 370 tisuća kuna više nego u prošloj godini, pokazuje pregled troškova od 1. siječnja do 18. prosinca koji je Hrvatski sabor objavio u petak poslije podne na redizajniranim stranicama. Osobne stranice HDZ-ova Steve Culeja, nezavisnog Marka Vučetića te Gorana Aleksića najposjećenije su zastupničke stranice u ovoj godini, pokazuje službena u petak objavljena statistika prema kojoj su web stranice Hrvatskog sabora od 1. siječnja do 19. prosinca zabilježile gotovo 3,3 milijuna pregleda. Općina Ivankovo i ove godine donijela odluku o financiranju jednokratnih naknada za novorođenu djecu s područja općine koje obuhvaća i naselja Retkovci i Prkovci. U tu svrhu iz općinskog je proračuna izdvojeno 210 tisuća kuna, a za sve obitelji koje su tijekom godine na izmaku dobile prinovu, općina Ivankovo organizirala je i svečani blagdanski domjenak. Jednokratne naknade je na prigodnom božićnom domjenku roditeljima novorođene djece u aktualnoj kalendarskoj godini osobno uručio općinski načelnik. 66 je djece rođeno u ovoj godini i prvo i drugo dijete je dobilo naknadu 2000 kuna, treće dijete 5000 kuna, četvrto i svako sljedeće dijete od 10000 kuna, što smo ukupno ove godine osigurali 210 tisuća kuna u proračunu. Bilo da je u pitanju prvo, drugo, treće, četvrto ili svako sljedeće dijete, pomoć je roditeljima uvijek itekako dobro došla. Da, jako. Hvala. Da, kako da ne. Sve je dobro došlo. Zahvaljujem se općini u svakom smislu i
Želim mu sve najbolje za Božić i Božićne blagdane. Zahvaljujem se na nagradi, znači ugodno iznenađena. Načelnik Miličević na prijamu ujedno i prigodnom božićnom druženju priličenom za 66 obitelji roditeljima je uputio iskrene čestitke na prinovama, a mališanima zaželio sretno i bezbrižno djetinjstvo. Pored njih ovdje su i jedan dio privrednika općine Ivanko i drugih privrednih pravnih osoba s kojim općina Ivanko poslovno surađuje i na neki način da evo iskažemo si čestitku povodom Božića, zaželimo si svako dobro i evo osjetimo se kao jedna obitelj povodom Božića. Inače, povodom božićnih blagdana, a u okviru programa Advent u općini Ivankovo, upriličena su mnoga događanja, a prigodan adventski program raznovrsnog sadržaja bit će završen organiziranim dočekom nove 2019. godine. Ujedno ovom prigodom svim mještanima općine Ivankovo želim sretan, čestit i blagoslovljen Božić i mnogo sreće i zdravlja u novoj 2019. godini. U prigodnoj humanitarnoj akciji pod nazivom Vukovarski adventski kalendar dobrote, koja je namijenjena obiteljima s troje i više djece iz Vukovara, podijeljena su 24 božićna drvca i ukrasi koje su izradili djeca u kreativnim radionicama. Osim božićnih drvaca, grad Vukovar je za 24 obitelji pripremio i prigodne darove, a i poklon bono od po 500 kuna koji će im dodatno popraviti obiteljski proračun u ovim blagdanskim danima. Koliko imate djece? Petero. Koliko imate članova? Imamo 6 svoje djece i 3 udomljenih. Predivno. I kakav je to osjećaj? Pa jako lijep. Ponekad naporan, ali jako lijep, ispunjava. Iako mnogobrojnih obitelji u Vukovaru nema puno, svi se oni u jednom slažu. Jako lijepa gesta. Napravili su nam jednu uslugu, ne moramo birati sad božićna drvca, eto, hvala im. Jako lijepo, evo, nek se nešto dogodilo i u Vukovaru za obitelji sa više djece, pa jako lijepo je. U prigodnoj humanitarnoj akciji pod nazivom Vukovarski adventski kalendar dobrote, koja je namijenjena obiteljima s troje i više djece iz Vukovara, podijeljena su 24 božićna drvca i ukrasi koja su izradila djeca u kreativnim radionicama. Pod sloganom Advent pun ljubavi. Okosnica cijelog adventa zapravo je bilo druženje djece malih Vukovaraca zajedno sa djecom iz cijele Hrvatske. Preko 600 djece je posjetilo grad Vukovar koji su zajedno s našim mališanima radili božićne ukrase za božićna drvca koji će se danas podijeliti obiteljima sa troje i više djece. Osim božićnih drvaca za 24 obitelji pripremljeni su i prigodni darovi, a i novčani poklon bon koji će im bar malo popraviti obiteljski proračun u ovim blagdanskim danima kada je svaka kuna važna. Uz borove, 24 bora, s obzirom da je riječ o Vukovarskom adventskom kalendaru dobrote, koji je 24 dana, zbog toga je riječ i o 24 drvca. I zajedno sa Hrvatskim društvom skladatelja ZAMP, koji su organizirali također jednu humanitarnu akciju, obiteljima će se uručiti poklon bonu u iznosu od 500 kuna i jedan CD i kalendar. Božićna drvca i darove uručio je zamjenik vukovarskog gradonačelnika Marijan Pavliček i sam otac više djece. Sam sam ponosan otac 3 djece. Ja vjerujem da ćemo na ovaj način upravo ovim obiteljima uljepšati božićne blagdane. Za božićne blagdane, ali i inače, obitelji s troje i više djece, unatoč predrasudama da je teško, što ponekad vjerojatno i jeste, uglavnom žive u obilju radosti. Nama lijepo, oboje smo zaposleni i ide. Znači kad se radi, onda ide. Ovakvih primjera do sljedećeg Božića u Slavoniji nadamo se biti će više. Nakon ove lijepe vukovarske priče ostaje nada da će obiteljima i onim manjim, a osobito onim s troje i više djece, krenuti na bolje. A povodom božićnih blagdana i adventskih svečanosti na Trgu Republike Hrvatske u Vukovaru uz prigodan program upriličena je i podjela paketića svim vukovarskim mališanima. Grad Vukovar je u tu svrhu iz gradskog proračuna izdvojio više od 33.000 kuna. I ove godine grad Vukovar, uz suradnju s djedom Božićnjakom, izmamio je osmijeh na lica svojih najmlađih sugrađana. Ukupno 2900 paketića podijeljeno je djeci predškolske i školske dobi. Godinama grad Vukovar osigurava paketiće za svoje najmlađe sugrađane. Radi se o djeci vrtićkog i osnovnoškolskog uzrasta, ali naravno i djeci koja ne pohađaju vrtić.
Grad Vukovar je u tu svrhu iz gradskog proračuna izdvojio preko 33 tisuće kuna. Evo, ovim činom želimo našim najmlađim sugrađanima, ali svima ostalima zaželjeti sretan i blagoslovljen Božić. U sklopu programa ovogodišnjeg 21. adventa u Vukovaru, koji je organiziran pod pokroviteljstvom grada Vukovara i turističke zajednice grada Vukovara, Vukovarci su mogli uživati u živim jaslicama i u prizorenju rođenja Isusa u Betlehemu. Nama je izuzetno drago da je ovo jedna posebnost u kojoj sudjeluju isključivo Vukovarci. Vukovarci su napisali tekstove, snimili cijelu priču, izgradili ovo naselje, a glume naši najmlađi sugrađani iz učenici osnovne škole Nikole Andrića. Žive jaslice u kojima sudjeluju djeca iz osnovnih i srednjih škola s područja Vukovara održane su 10. put za redom. Organizirali su i Gradski muzej i Hrvatski dom Vukovar. U sklopu 21. vukovarskih adventskih svečanosti, koje ove godine nose naziv čuvara tradicijske hrvatske baštine, jer je ovo i godina koja je proglašena Europskom godinom baštine. Nakon podjele paketića, mali Vukovarci mogli su posjetiti i kutak djeda Božićnjaka, a i oni malo stariji mogli su i uživo vidjeti, dotaknuti ili se samo fotografirati sa životinjama koje su za potrebe živih jaslica dovedene na trg. Svečana dvorana Filozofskog fakulteta Osijek povodom nadolazećih blagdana postala je pozornica Gaudeamusovih anđela iza kojih se kriju polaznici igraonice Giga. Gaudeamusov grad anđela izvrsna je prigoda da roditelji, bake, djedovi i prijatelji vide kako djeca imaju velik potencijal ukoliko se na poticanju kreativnosti kod djece radi kao što se u igraonici Giga radi od malih nogu. Priredba polaznika Gaudeamusove igraonice Giga već 8 godina pozornicu na kojoj nastupaju pretvara u grad anđela. Anđeli, pahuljice, zvijezdice, djedice, svi odjeveni u kreacije koje su izradili zajedno sa svojim roditeljima. Što ste se vi obukli danas? Udušiće pahuljice. Ovo je naša tradicionalna priredba povodom zimskih praznika. Zove se Grad anđela, a zapravo je tako jer su danas nama svi naši mali anđeli polaznici našeg Giga igraonice. Igraonice u kojoj, osim priprema za prigodne priredbe, vrijeme provode uz učenje i zabavu. Možemo ići na gornji kat, gadamo se na laptope i još učimo tamo gdje je engleski. Učimo engleski u igraonici, pijemo pjesmice i bojamo. I u naš program su uključeni engleski jezik, informatika, glazbeni i vrbljaonica, a uz to se naravno kroz igru razvijaju radne navike, radi se na socijalizaciji djece, a isto tako provodimo i mini projekte. Jedan takav projekt je i priredba Grad anđela u kojoj su djeca uključena u potpunosti, sukladno sposobnostima i ovisno o dobi. I kako se osjećaš prije nastupa? Sretno. I što će zvijezdica večeras raditi? Plesati. A što ćeš plesati? Što ćeš pokazati svojima? Jingle bell rock. Radi se o predškolskom programu za djecu od 3 do 10 godina. Upravo nam traju i zimski upisi, pa se evo svi kojima se svide ove naše današnje točke mogu javiti tijekom siječnja za nove informacije. Odgojni i obrazovni cilj projekta Grad anđela je dijete motivirati na izražavanje vlastitih kreativnih ideja te naučiti osvijestiti postupak koji vodi realizaciji cilja. U ovom slučaju cilj je ispunjen. Postignut je pravi blagdanski ugođaj. Jingle bell rock. Ugođaj je isto tako blagdanski i u Županji. Naime, glasovice i županski glazbeni sastav Opća opasnost koji je ove godine navršava 26. godinu svoga djelovanja,
Već tradicionalno u predbožićno vrijeme u svome gradu, u svojoj Županji, organizira blagdanske spektakle i na taj način svojim fanovima i sugrađanima zahvaljuje na potpori tijekom više od 2,5 desetljeća uspješnog djelovanja. Sinoć je u dvorani Županske gimnazije održan 8. božićni koncert opće opasnosti s kojom su ove godine pozornicu podijelili njihovi prijatelji Neno Belan i Fumens, Bosotski bečari i Mate Bulić. Svima koji se naravno rado odazvali našem pozivu, jer mislim da je dobra prigoda biti u dvorani zajedno sa puno ljudi, pjevati pjesme koje oni vole, pa da to bude jedno stvarno ono nekako, volimo reći, narodno veselje. Koristi malo Matini stihova, ali neće on ljutiti. Meni je uvijek drago doći u, ajmo reći tako, u moju Slavoniju, jer ja sam puno tu nastupao u mojoj karijeri. A drugo, kad ovdje dođem, dolazim među svoje ljude u svakom kontekstu. Ova jedna široka, ravna slavonska duša, široka, puna, tu dođem i evo danas sam puno prijatelja vidio. Probao sve specijalitete slavonske i kad ovako vidim još punu dvoranu, jedno božićno blagdansko raspoloženje, onda čovjek mora biti dobro. A dobro, cijenjeni gledatelji, želimo i vama u nastavku predblagdanskog vikenda. U Dnevniku toliko. Hvala što ste i večeras bili s nama. Ostanite i dalje uz naš program. Do sutra. Doviđenja.